Blagdan Isus i Marija. Novinari su ih pitali, ko je Isus Krist? Isus Krist je istina. Korupcija ne čini država, ali grijeh čini pojedinac. Drage obitelji, budite hrabre. Vi ste novinari, vi istražujete. Ja sam dobar trener bio i to je samo što sam za. Volio bih pozdraviti moju Hrvatsku. Imamo svoju Hrvatsku. Argumenti. Istina. Srce svake vijesti. Lijep vam pozdrav poštovani slušatelji Hrvatskog katoličkog radija i cijenjeni gledatelji. Ja sam Dalija Mok. Nakon 50 godina dikasterij za nauk vjere objavio je nove norme za razlučivanje ukazanja i drugih nadnaravnih fenomena koji uređuju suradnju nadležnog biskupa i dikasterija i čine je transparentnijom. Zašto je bitno da crkva o tome jasno kaže svoj stav? Kako njegovati ispravnu pobožnost? Postoji li napast da molitvu pretvorimo u trgovanje? Idu li teologija kao znanost i pučka pobožnost zajedno? Je li za vjeru dovoljan samo dobar osjećaj? Kako je biti župnik najveće marijanske župe u Hrvatskoj? O ovim temama govore naši gosti, gospođa Snježana Gregurović, hodočasnica iz Velike Gorice, izvanredni profesor dr. Znanosti Daniel Patafta s katedre crkvene povijesti Katoličkog bogoslovnog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu i pater Stjepan Fridl, glavni urednik Radio Marije Hrvatska. Dobrodošli, hvaljeni si Marija. Profesore Patafta, evo krenut ćemo s vama. Danas je velika učestalost nadnaravnih fenomena, postoji čitav niz nadnaravnih fenomena. Kako se oni šire i zašto zapravo oni toliko privlače ljude? Pa da, ovo ste jako dobro uočili, jako veliki broj nadnaravnih fenomena. Naime, evo, imamo možda malo više od godinu dana da je unutar Papinske Marijanske akademije osnovana posebna komisija koja se bavi samo marijanskim ukazanjima, kojih je, kažu, jako velik broj na području Južne Amerike i na području Afrike. Tako da taj jedan fenomen nije nešto što je nepoznato u crkvi. Dakle, to možemo pratiti stoljećima unatrag fenomen ukazanja. Međutim, jednostavno toga je sad ima toliko da u jednom kriznom vremenu, dakle, mi gledamo globalnu stvarnost, mi možemo više gledati na razini nekakvih lokalnih događanja, iako su ona važna, dakle, imamo jednu globalnu stvarnost koja pokazuje jednu iznimnu nesigurnost. Dakle, vidimo strah, recimo sama pandemija je ostavila velike posljedice na ljude, nesigurnost, ekonomska nesigurnost, dakle, različite vrste nesigurnosti, različite vrste strahova koji postaju nekakva globalna stvarnost, dovode i do toga da ljudi traže utjehu nečemu što je uvijek se pokazivalo stabilno i postojano, to je svakako vjera. Možemo vidjeti kod nas jedan veliki povratak ljudi u crkvu, jer su u cijelom tom hodu vidjeli da je to temelj na kojem su rasli i da je to jedna sigurnost. Međutim, sad treba, što se tiče takvih fenomena, osobito u zemljama koje su, možemo reći, blago zemlje u razvoju, vidjeti o čemu se konkretno tu radi. Dakle, mi toga nećemo naći toliko u Europi. Dobro, ima tu i ta specifičan sekularistički mentalitet zapada i slično, ali u zemljama koje su ugroženije, gdje je i obrazovanje i pismenost na puno nižoj razini, tu ima jako puno toga. Što je samo, znači, postoje i socijalni i socioekonomski uzroci i mnoge druge stvari koje su svakako čimbenici koje treba uzeti u obzir i vidjeti da li se uistinu radi o nečemu, da tako kažem, nadnaravno ili su to nekakve vlastite projekcije i tome slično. Kako se onda oni šire najčešće? Najčešće se šire preko pojedinaca ili različitih skupina. Dakle, pojedinci koji tvrde da su imali nekakva ukazanja, da su dobili nekakve posebne poruke. Naravno, te poruke su onda zanimljive jer su uvijek usmjerene prema nekakvoj konkretnoj situaciji, govore o nekakvoj konkretnoj problematici i naravno u jednom kriznom trenutku cijelog jednog društva stvaraju se grupe ili skupine koje iz vlastite nemoći, straha ili bilo čega postaju onda zanimljiva, da tako kažemo, meta za pojedince koje šire takve, ne možem, da tako kažem, uvjetno nepriznata ili možda čak često i neutemeljena ukazanja ili tome slično.
Upravo tu sad želimo još naglasiti jednu stvar, tu postoje dakle ukazanja i Majke Božje, euharistijska čuda, čuda s kipovima, čuda sa slikama. Tako je, postoje različita čuda koja se pojavljuju, najviše marijanskih ukazanja, toga se možemo reći najviše jer je to nekako najpopularnije, najproširenije, naravno marijanski svetišta i najviše, ali onda imate kipove koji plaču, koji krvare, euharistijska čuda, dakle jednostavno u jednom trenutku vi nalazite, koji su vezane uz pojedine svece naravno, nalazite da se u mnogim biskupijama hitno traže odgovori, da se mora reagirati da li nešto jest ispravno, istinito ili kao tako nadnaravno ili je uistinu plod jednog trenutka nečega umišljenog, dakle ili možda će biti čak i često plod neke određene manipulacije. Hvala vam najljepša. Gospođo Gregurović, znamo svaki čovjek je zapravo hodočasnik na ovoj zemlji, ali idemo mi sada na hodočašća. Sjećate li se vi svog prvog hodočašća, gdje ste sve hodočastili? Pa ne mogu reći da se baš sjećam svog prvog hodočašća, ali znam da je to, da to seže daleko u moje djetinjstvo i riječ je o Mariji Bistrici. Tamo sam odlazila sa roditeljima kao malo dijete i nastavila kroz cijeli život. A hodočašće u mom životu zaista bilo puno, ne samo marijanskih, nego i neka druga svetišta po Europi i teško mi je sad izdvojiti neko posebno, najviše sam vezana, kao što sam rekla, za Mariju Bistricu, tu je naravno i Međugorje, blizu je i lako je doći do njega, ali i ova ostala svetišta kao što su Lourdes, Fatima i neka druga i Sveta Zemlja isto bila mjesto hodočašća, tako da teško je izdvojiti, ali svako od tih mjesta ima daje posebnu milost i važno mi je, evo ne znam sad koje bi najviše izdvojila. Evo znamo, motivi hodočašća mogu biti različiti, od riješiti se tereta grijeha, skinuti maske, doživjeti radosne trenutke s Gospodinom. Koji bi bili vaši motivi hodočašća? Pa da, puno je tih motiva. Prije, kad sam bila mlađa, oni su bili više osobne prirode i uvijek je bila ili zahvala ili neka zagovorna molitva. A sad s godinama, zadnjih godina sve više na tim hodočašćima molim za druge, posebno za one koji se preporučaju u moje ili u naše molitve, ide nas često puta više, nisam sama na hodočašćima. I nekako sve više postajem svjesna kroz ta hodočašća te pripadnosti crkvi, u stvari tog jedinstva s crkvom, da smo svi dio jedne veće cjeline i onda zadobivamo i veće milosti kad si to posvjestimo. Tako da nisu više usmjereni ti motivi na nekakve osobne potrebe, jer kroz svakodnevni molitveni život i redovni molitveni život to se nekako kanalizira. A na hodočašćima to su jedna mjesta, to su posebni trenuci i koje osim uz ovu religijsku dimenziju ima i društvenu, znači tu su i ljudi koji su sličnog svjetonazora i sličnih vrijednosti kao i vi, pa onda i te molitve budu snažnije i nekako sve više si posvješćujem evo tu pripadnost crkvi kao jednom tijelu jedinstvenom, tako da evo to mi je. Hvala vam najljepša. Patre Friedl, glavni ste urednik Radio Marije dugi niz godina i znate reći da imate najveću župu na svijetu i doista godinama donosite kršćanski glas u svaki dom. Smatrate li da katolički mediji uspješno ispunjavaju svoju prvotnu ulogu, dakle navještati evanđelje? Pa evo ovo prvo, kako je došlo toga da sam rekao da sam župnik najveće župe. Naime, ja nisam nikada u svojoj povijesti svećeništa bio službeno župnik bilo gdje, osim možda vani u Njemačkoj, preko mjesec dana, preko ferija. A onda kao urednik, kad sam imao emisije, pa vidim, propovjedam, imam duhovne vježbe, katehiziram, i došla mi je misao, pa svagdje gdje dođe ova riječ, ona nema granice, ne samo u Hrvatskoj, nego po cijelome svijetu gdje ljudi slušaju, to su moji vjernici. I onda sam se našalio, a ljudi su to rado prihvatili, rekao, dragi slušatelji, gledatelji Radio Marije, dokle dopire ova riječ, bilo da ju prihvaćate ili ne, ja sam župnik najveće župe na svijetu.
A sad ako me pitate, evo ovdje u Hrvatskoj, Bogu hvala, ono što pratim naše medije, pa ja bih rekao u okvirima ono što imamo po zakonu, što nam i elektroničke medije dopuštaju, da se lijepo ostvaruje i nadopunjuje upravo ovaj dio da unosimo sadržaje vjere koje su potrebne današnjem čovjeku. Da bi još uvijek moglo i više, no budimo zahvalni za ovo, jer nismo ni svjesni ko nas s druge strane sluša, a slušaju nas često puta i oni koji su daleko od crkve i njima treba navijestiti Božju riječ. Sluga Boži kardinal Franjo Kuharić je svojedobno istaknuo da slušajući Radio Mariju, mnogi patnici, osamljeni, nemoćni, doživljavaju posjet prijatelja, tješitelja i tumača smisla iz ljubavi prema Bogu prihvaćene patnje. Imate li, patre, kakvo svjedočanstvo obraćenja koje biste možda mogli podijeliti s našim da. Slušateljima i gledateljima? Reći ću riječ dvije. Kardinal Kuharić je kasnije redovito slušao Radio Mariju. Ono što me posebno iznenadilo, on je često znao nazvati, pa slušao sam ovu emisiju, čuo sam ona gospođa, ona obitelj su siromašni, možete li mi poslati adresu te obitelji, i on je, rekoše mi, svoju mirovinu razdijelio siromasima. I drugo, na poticaj njega, mi smo prvi uopće u katoličkim i uopće medijima uveli duhovne vježbe, jer Radio Marija djeluje u 94 zemlje svijeta i prije 22 godine uveli smo 4-dnevne duhovne vježbe koje on slušao, i onda me odmah nazvao i kaže: patra, vas molim barem godišnje jedne duhovne vježbe. A ovo drugo pitanje, moram reći da imam puno. Već na početku, neću nikad zaboraviti, vi znate da je Radio Marija živi od providnosti. Mi nemamo nikakve dotacije, nemamo ništa plaćenih ovih propagandnih dijelova, i ono što nam daruju naši slušatelji, od toga se i Radio Marija financira. I bio je jedan mjesec kad sam gledao na početku, mi ne možemo podmiriti sve ono što treba. Još smo bili na Kajzerić, 40 kvadrata, 40 stupnjeva unutra, ja sjećam se, imam emisiju i s druge strane bio moj tehničar, vruće, curi voda sa svih strana, kad netko zvoni u 15 sati na večer, 15 do 10 na večer, moram reći da sam tog trenutka malo bio ljut. Pa ko sad zvoni, rekao možda, ali eto, prekinuli smo emisiju, dolazi onako jedna skromna gospođa, kaže: ja bi nešto dala svoj prilog za Radio Mariju. Kad sam ja pogledao to, to je bio prilog za platiti cijeli mjesec sve potrebe Radio Marije. Ja kažem, rekao: gospođo, oprostite, možda ste se zabunili. Ne, da imam više bi dala, jer Radio Marije promijenila moj život. Što hoćete više? A imamo i iz inozemstva isto tako, koji nam kažu isto tako, evo i dana došla, čak iz Splita gospođa kaže: prije 10 godina slušajući Radio Mariju, ona mi je malo pomalo promijenila život i čežnja mi je bila da dođem na Radio Mariju, i zamolila svoga unuka i doveo je na Radio Mariju da ona vidi gdje je to, gdje se to govori, gdje se to pjeva, tako da ima lijepih primjera. Hvala vam najljepša, patre. Nešto kasnije ćemo još o samoj blaženoj djevici Mariji. Profesore Patafta, zašto je bitno da crkva jasno kaže svoj stav? Evo, malo prije, govoreći o tolikom broju ukazanja, naravno da netko mora reći je li nešto autentično, je li nešto nije. Dakle, moramo staviti određena mjerila po kojima možemo pokazati da je nešto vrijedno hodočašćenja, prostor neke posebne, uvjetno rečeno, posebne svetosti. Međutim, imamo jako puno prostora za manipulacije. Naime, mi smo sada evo u vremenu kada se jako puno priča o Međugorju s pravom, jer Međugorje jest globalni fenomen, i malo prateći ove druge stranice na engleskom, na talijanskom jeziku, svi su se toga dotakli. Ali možda je mnogima promaklo da je nakon što je donesena ova nova uredba, koja ima jako naglašen taj pastoralnu dimenziju koja je tu bila bitna, još su tri svetišta koja su se našla u, već starija svetišta, neke malo starije od Međugorja, našla u
tom rješavanju ga je preuzeo dikasterij, od kojeg su dva dobila nihil obstat, ali jedno nije. Dakle, postoje stvari, dakle, mjesta pobožnosti i duhovnosti gdje crkva, iz koji proizlaze takve pobožnosti i duhovnosti, u kojima crkva mora pogledati da li su one djelotvorne, da li to uistinu, evo to je naglašeno i u novoj uredbi, djelovanje Duha Svetoga. Dakle, ono, pogledajmo djela, pogledajmo što iz toga proizlazi. Da li tu već možemo vidjeti na jednoj razini autentičnost donekle nečega? Kakvi su učinci pobožnosti koja dolazi iz tog mjesta, koja dolazi iz te skupine, što oni šire? I tu se crkva mora izjasniti, mora potvrditi, mora reći pravorijek, zbog toga što se možemo naći u nečemu što je od početaka kršćanstva prisutno, a to su, ja ću to nazvati, taj gnosticizam, gdje postoje uvijek pojedinci koji imaju nekakve posebne objave, koji imaju nešto uvijek posebno zadati, ali pitanje je koliko je to autentično. Pitanje je, je li to uopće od Boga. Dakle, imamo mnoge situacije gdje se pojavljuju kroz cijelu povijest, gdje crkva promatrala, slušala, pratila, gledala, postavljala i određene parametre. Da li je nešto uistinu djelovanje duha autentično, ili jest nešto što može dovesti do zabluda i ljude u krivo vjerovanje i krivu praksu. Znači, evo, spomenuli ste manipulaciju, tu ću dodati zloporaba. Dakle, može se nanijeti velika duhovna šteta. Apsolutno. Postoji nešto što se zove duhovno nasilje. Kod nas je to malo još do sad u povojima tek. Međutim, već talijanska biskupska konferencija donosi neke uredbe. Evo, nedavno je student jedan izvrsno obranio diplomski rad na tu temu na KBF-u. To je tema s kojom se, mogu je nešto što se ja kao svećenik susrećem, pa ne počesto, ali dosta sve više unutar ispovjedalnice. Znate, ne možemo ići u detalje, ali da postoji razina duhovnog nasilja koje je povezano s krivim pobožnostima, krivim duhovnostima, koje naposljetku čine štetu i veliku pojedincima. A od čega onda polazi učiteljstvo i teologija? Dakle, učiteljstvo i teologija uvijek polaze od onoga što jest, već je to Trident jasno naglasio, samo istaknu ono što je crkva uvijek prakticirala, dakle, to je tradicija i Sveto pismo. Dakle, to su oni temelji u kojima se promatra sve. Naravno, izričaj teologije različitih vremena je drugačiji, ali govorimo uvijek o stvarima koje su nepromijenjene istine, dakle, božanske istine, koje ne možemo prilagođavati vremenu, prostoru, nego ih prereći, da ih čovjek suvremenosti može razumjeti. Dakle, mi imamo temelje iz kojih crkva crpi i na temelju kojih crkva proučava fenomene, govori o određenoj problematici. Dakle, tradicija koja nije napisana, nego ona koja se prenosi, koja postoji u crkvi od početaka. I naravno, Sveto pismo, koje je na neki način opet plod te tradicije, jer Sveto pismo nastaje u crkvi. Crkva je starija od Svetog pisma. I dakle, pisano jest za potrebe prve crkve i u toj crkvi se prenosilo i ono što nije zapisano. I to je taj polog u crkvi koji danas postoji. Dakle, mi imamo dobre temelje, dobre izvore na kojima možemo onda donositi kroz, naravno, promatranje, proučavanje, dublji studiozni pristup i različite fenomene koji se pojavljuju u crkvi i dati pravorijek na temelju onoga što je naposljetku i vidljivo. Ako se pravo vjeruje, pravo će se djelovati. Evo. Dakle, i ortodoksija i ortopraksija. Hvala vam najljepša. Poštovani slušatelji Hrvatskog katoličkog radija i cijenjeni gledatelji, Marija, učiteljica i uzor vjere, tema je argumenata, a gosti su gospođa Snježana Gregurović, hodočasnica iz Velike Gorice, profesor Daniel Patafta s katedre crkvene povijesti KBF-a u Zagrebu i pater Stjepan Fridl, glavni urednik Radio Marije Hrvatska. Patre Fridl, evo, što znači biti vjernik poput Marije, što možemo naučiti od Marije? Prvo, Marija nije božica, drugim riječima da je bila izuzeta od svih nedaća koje život donosi. Ona malo govori, ali kad je rekla neka mi bude, prihvatila je sve ono što slijedi nakon toga, vjerujući gospodinu, i zapravo sazrela je u vjeri pod križem kad je šutjela. Šutnja je govorila više nego bila koja riječ. I kad promatramo njezin život,
a Marija je posebno čašćena, možemo reći, u našem hrvatskom narodu. To imamo prigode vidjeti za velike blagdane, posebno za Veliku Gospu, hodočašća, kao što imamo i danas prigodu čuti od drage gospođice ovdje, gospođe. I vjernik, ufajući, moleći se Mariji, želi nju nasljedovati. Svjesni smo da u životu imamo križeva, ali da je ona od Boga obdarena da nam bude i pomoćnica i zaštitnica, da nas pridigne i podigne, da nas utješi ono što majka i radi. I zato to je nešto veličanstveno i vrijedno, i zato, jer ona je žena i jedna između nas, ali odabrana od Boga, i Bog joj je dao milost da kao bezgrešna, uistinu bez grijeha, može nam pokazati da je grijeh strašan, koji puno nuđa, malo daje, a sve nam oduzima, a ona je taj mir nosila u najtežim trenucima svoje patnje, i tu nam je uzor i zaštita, i zato ju volimo, častimo i hodočastimo. Hvala najljepša, gospođo Gregurović. Govorili smo o motivima hodočašća, međutim, koji bi bili plodovi hodočašća? Evo, bilo što se tiče vas osobno ili svojih bližnjih, znanih, prijatelja s kojima često idete na hodočašće, vjerujem da ste čuli neko svjedočanstvo. Da, puno je svjedočanstava, pa plodovi, i puno je plodova. Kod svakog su oni drugačiji, ali uvijek su povezani s tim nekim mirom, s tom nekom sigurnošću da će sve ono što smo, za što smo se molili, što smo prikazali Mariji, da će sve završiti na dobro. Ponekad je potrebno duže čekati da vidimo to dobro, da vidimo te plodove, ponekad su oni onako brzo se dogode, pa to vidimo ono u kraćem vremenskom razdoblju. Ali u svakom slučaju važan je taj stav kad dolazimo Mariji kao našoj majici, taj stav djeteta, i bez obzira koliko mi godina imamo, ona je uvijek naša majka, mi smo dijete koje u nju ima povjerenja, i sve ono što ju zamolimo, sigurni smo, evo ja u svoje ime mogu govoriti, da će ona to uslišati, možda ne na način na koji sam ja sebi to zamislila, ali na onaj koji je najbolji za mene. Tako da ta sigurnost, taj neki spokoj je taj jedan najvredniji meni plod, najveći. I taj osjećaj kad sam na hodočašću, teško mi se vratiti poslije u stvarnost, u realan život. To mi je poput one scene iz Evanđelja kada Isus odlazi na goru gdje je obasan svjetlom, i onda, mislim, Jakov, Ivan i Petar kažu, opčinjeni su, oduševljeni su s tim prizorom, i kažu: Gospodine, lijepo nam je ovdje biti, ne bismo se vratili u ono naše svagdanje sivilo, ili onu situaciju možda koja je teška u kojoj se nalazimo. Tako i ta hodočašća su mjesta kad je nama lijepo biti sa Marijom i sa našim prijateljima, moliti se, utjecat se Majci Božjoj ili nekom drugom svecu gdje već idemo, i želim onda i dalje ponijeti tu neku i tu milost i tu ljepotu koju smo u tom svetištu ili tom nekom mjestu posebnom dobili, prenijeti u svoj svakodnevni život. Hodočastite li i kao cijela obitelj vaša, i da li se osjećaju plodovi tog hodočašća u obitelji? Pa hodočastimo, posebno kad je riječ o Hrvatskoj i ovim nekim okolnim zemljama gdje možemo s autom ići, tako da ne moramo dugo putovati. Da, cijela obitelj voli ići na hodočašće, i djeca, i to što i svaki puta se sa radošću odazovu, nikad nisu odbili da ne bi išli ili da im to nije važno. To mi je dokaz da postoji plodovi, i da je njima isto to vrijedno i ugodno, i da žele, evo, nadam se kad budu jednom imali svoje obitelji, to nastaviti i oni. Hvala najljepša, profesore Patafta. Kako vjernike poučiti da nikakav nadnaravni fenomen, koliko god bio i snažan i čudesan, u biti ne nadjačava Krista? Da, jer svakako sve u crkvi treba biti kristološki usmjereno, jer je u tajstvu Isusa Krista spasinsko. Krist vodi prema spasenju. Ponekad je to jako teško. To možemo i sami vidjeti, da ljudi vole takve fenomene.
Znači nije to samo unutar crkve, nego i u drugim religijama, da ljudi vole nešto što je izvan reda, jel, izvan onoga što je na neki način uhodano, što je praksa, što je malo čak i traži više od čovjeka. Dakle, fenomeni kao takvi uvijek se pojavljaju, prate. U našoj crkvi su oni, evo što smo rekli na početku, dosta prisutni, međutim nisu mnogi od njih priznati. Kako ljudi uvjeriti? Znači, postoji nešto što se zove nužni rast u vjeri. Dakle, treba često vidjeti da li ljudi negdje hodočaste zbog fenomena, zbog nečeg nadnaravnog, ili ih jednostavno, evo što je rekla i gospođa, privlači prostor koji jest prostor nečeg svetog, gdje se osjećaju posebno, gdje se osjećaju kao jedna duhovne oaze našeg vremena, gdje će se eto doživjeti i taj duhovni mir koji im je potreban, dakle malo izaći iz ove kolotečine života. Dakle, nešto što je nužno, nužna je permanentna edukacija vjernika. Dakle, mi imamo puno vjernika koji su i katehizirani, ali gdje su mistagoške kateheze, znači dublje uvođenje u vjeru. Jer kad gledamo nadnaravnost, oni su izrazito rijetki, evo pogledajmo samo kolike takve stvari je crkva priznala kao autentične, vidjet ćemo da je toga jako malo. Ako od toga živimo, ako se prema tome ide, ako se za tim ide, vrlo lako će se i zastraniti i izgubiti, jer u biti naša vjera je vjera svakodnevice. Naša mistika je mistika svakodnevice. Naravno, postoje svetišta i takva mjesta koje su oaze, da čovjek malo odahne, da se približi više Bogu, da se bolje susretne, ali trčanje za nadnaravnim može biti vrlo opasno, jer nas može na kraju skrenuti sa onog puta svakodnevice. Mi se posvećujemo svakodnevnom životu. Ovo može biti tamo gdje je crkva stvarno i prepoznala. Nemojmo nikad ograničavati Bože sve mogućne. Bog je sve mogući, može. Ali na posljedku ona ćemo iskriviti Kristovu poruku. On dolazi i govori o kraljevstvu Bože. Mi moramo navještati kraljevstvo Božje. Naravno, kraljevstvo Božje se očituje kroz Isusov život u mnogim fenomenima, ali oni su znak. Jako lijepo u Ivanom evanđelju nemamo liječenje ili čuda govor, nego imamo govor semeja, znakovi Božje prisutnosti. Naravno, ti znakovi mogu biti kroz izlječenje, ti znakovi mogu biti kroz nekakvo nešto nadnaravno, ali je to toga vrlo malo. I to ne smije biti okosnica nečije vjere. Možemo li onda reći da teologija kao znanost i pučka pobožnost idu zajedno? Apsolutno. Možemo čak reći da je pučka pobožnost jedan pojednostavljeni izričaj jednog teološkog nauka ili jednog teološkog govora. Teološki govor je profesionalni govor. Za ponekad običnog čovjeka teško razumljiv, jer ima svoje izričaje, svoje metode, ali čovjek želi živjeti neku istinu, želi dublje ući u neku stvarnost, zato imamo pučku pobožnost koja na neki način pojednostavljuje jednu istinu i čini je običnom čovjeku kojemu je teološki govor nerazumljiv ili težak, prihvatljivom. Dakle, uzmemo krunicu, koja je možda najpopularnija, svakako je najpopularnija pobožnost. Ona nije nastala prvenstveno kao marijanska pobožnost, nego je nastala kao pojednostavljeni pučki brevijar u srednjem vijeku. Jer mnogi koji su gledali kako monasi u opatijama mole svečano i potom u 12. 13. stoljeću kad se formira krunica, početci formiranja, ljudi su htjeli više biti inkorporirani, čim više ne samo pasivni promatrači liturgijskih slavlja, nego željeli su i oni prakticirati nešto od toga. Naravno, knjige nisu bile skupe, niti se moglo do njih doći, ručno su se prepisivale, zato smo imali polako razvoj nečega što je poslije dobilo i tu marijansku notu, osobito nakon Lepanske bitke u 17. stoljeću, tako da pučka pobožnost je odraz čovjekove želje da sudjeluje i u liturgijskom životu, da sudjeluje i participira na ujedno rečeno čašćenju jedne istine o Bogu, ali u nekom obliku koji je pristupačan svima i koji može naravno širu skupinu ljudi uvesti i pripraviti, u biti kad gledamo sve pobožnosti vode, prema pripravi za euharistijsko slavlje, za svetu misu. Hvala vam najljepša, Patre Fridlu. Blažena Djevica Marija najbolji je ovozemaljski primjer nasljedovanja Isusa Krista i svakako želimo reći da slušatelji Radio Marije hodočaste i to svakodnevno. Da, slušatelji. Radio Marije hodočaste. Gledate, bez sumnje, veliki je broj onih koji slušaju Radio Mariju, veliki broj je onih koji svjedoče da idu na hodočašća, a konačno
Marija je ona koja nas dovodi Kristu i uvijek je Krist glavni cilj kojemu mi hodočastimo preko Marije. I to pokušavamo uvijek reći i to Marija je radost. Konačno ona je bila hodočasnica, sjetimo se, primijetila je potrebu Elizabete. Nije bilo teško ići ne znam koliko, 120 km. Ja uvijek volim reći da i Sveti Josip išao s njom. I ona je išla tamo, osjetila potrebu, a zapravo koju je na to usmjerio? Isus, koju je nosila pod srcem. I to je ta vjera, jer moramo kad govorimo o vjeri se sjetiti kad vjerujemo, kad kažemo credere, vjerujem. To dolazi od cor dare, cor cordis je srce. Kad mi darujemo svoje srce nekome, onda mu i potpuno pripadamo. Ona je dala svoje srce Bogu i kroz to sve nas poučava da je cilj našeg putovanja i hodočašća Krist Gospodin. Često smo mogu reći slobodno, svjedoci i krive pobožnosti da zapravo ne bude ono po Mariji k Isusu, nego preko Isusa do Marije. Kako? Da, imate ono latinsku izraz, kaže de Maria nunquam satis, de Maria nunc est satis. Nikada dovoljno, a onda ima onih koji kažu, e sad je dosta govoriti o Mariji. No, ne ulazimo u te sada domišljice koje drugi donose. Marija je osoba koju jednostavno volimo, ona je majka, puna nježnosti i kao svaka majka u obitelji, ona nosi jednu poruku koja je tako bliska svakome od nas i prema tome ne treba se bojati. Koliko god budemo bliski njoj, nećemo mi zalutati nekim drugim putovima. Sigurno da ima osoba koje joj vidjela sam tu nešto, vidjela sam na onom prozoru i tako dalje. Ja bih rekao, ne treba te ljude odmah sasjeći u korijenu. Svaki ima svoj put do Boga i veseliti se da on ima svoju privatnu objavu koja nije za mene može značiti išta ili ništa, ali ako tu nju to dotičnu osobu nosi, da bude bolja, da bude plemenitija, onda ju pustimo i da je to njezina privatna objava, a šta je iza toga, nije moje da idem ispitivati. Hvala najljepša, gospođo Gregurović. Evo, čuli smo Marija, naša nebeska majka, gledamo nju kao svoju majku i kao tješiteljicu i onu koja nam daje snage na ovom životnom putu. Jeste li se vi vezali na, odnosno za Mariju? Da, apsolutno. Marija puno znači meni u mom životu i ne znam, uopće ne postoji ni jedan drugi svetac ili svetica koja mi je toliko važna kao Marija ili na tom mjestu stoji kao Marija. Ali ono što bih htjela ovdje reći, nadovezujući se evo na prijašnji razgovor, ova distinkcija između teologije i ukazanja, odnosno i hodočašća, pardon, mislim da je to ta neka razlika između razuma i srca. Znači, u teološkim razmatranjima, odnosno promišljanjima, Bog nam je dao razum. Naravno, prosuđujemo ono što je razumno i to nas nekako vodi. I tu donosimo svoje zaključke. A kada je riječ o hodočašćima, onda idemo sa srcem. Onda idemo sa tom jednom duhovnom stranom nas samih koja je, rekla bih, razum možda podređen. I u biti potrebno je to dvoje nekako uskladiti, taj razum i srce, da smo svjesni istina naše vjere, da ih poznajemo, da ih i živimo, a isto tako da ne zanemarimo ovaj aspekt vezan uz duhovnost, uz, rekla bih, srce, uvjetno rečeno. Dakle, sve ono što možemo izraziti na taj jedan pomalo djetinji način, gdje nije sve strogo racionalno i gdje neke stvari ne možemo možda ni sami sebi ni drugima objasniti, ali znamo da su one istinite. Bez obzira što nisu ni logične, ni racionalne, ali znamo da su istinite, ali naprosto znamo. Evo, to nam je Bog usadio tu jednu spoznaju koja je, evo, u nama i ako se otvorimo duhu svetome, on će nam to i pokazati. A isto tako mislim da trebamo gledati hodočašća kao nešto, nisu hodočašće i hodočašćenje nije cilj. Dakle, to je sredstvo da bismo došli do svetog, do onog, do Božjeg, do susreta sa
sa Marijom, sa kome već hodočastimo, ali u konačnici sa Isusom i sa Bogom. Tako da evo. Hvala najljepša profesore Patafta. Evo, čuda nikada nisu nova Božja objava, jer ona je dovršena zaključenjem Novoga Zavita, koliko znamo. I katekizam zapravo, međutim, Katoličke crkve kaže da premda je objava dovršena, ipak nije sva potpuno izložena na kršćanskoj vjeri da postupno kroz vjekove shvati svu njezinu širinu. Tako, ključna riječ u tome je nije potpuno izložena. Dakle, mi još otkrivamo mnogo toga. Dakle, objava jest završena, polog vjere imamo, ali vidite i kroz stoljeća da postoji da crkva, evo pogotovo na primjeru Blažene Djevice, zadnje dvije vjerske istine ili dogme vezane su uz Blaženu Djevicu, dakle od Marijino uznesenje i prije toga bezgrešno začeće Blažene Djevice. Znači, moramo otkrivati, to je i posao u prvom redu teologije. Dakle, postoji jedna opasnost da se zađe u teologiji, što se mnogo u zadnje vrijeme može vidjeti, u strogi racionalizam, to nije dobro. Jer teologija mora uključivati vjeru. Teolog mora biti vjernik. Ne možemo Boga svesti samo na materijalni objekt ili djelovanje Božje u svijetu. Onda ulazimo u opasnost da stvorimo ograde, granice, jedan kruti sustav koji nije dobar. Dakle, i vjera, i dinamika vjere nam pomaže da, pa čak i iz praksi liturgije crkve, učimo i vidimo što je crkva vjerovala, da li postoji taj polog i koji trebamo znati tumačiti. Evo, mi se svako malo nalazimo pred nekim izazovom vremena. Mi imamo objavu, ali kako sad tu objavu i što nam objava govori za ovaj trenutak, za ovo vrijeme u kojem živimo? Prije možda, evo, kojih 20-30 godina bilo je ono pitanje odnos vjere i razuma. Uči se to od 19. stoljeća. Zatim smo imali pitanje kršćanskog braka. Sad smo ušli u područje vrlo ozbiljnih antropoloških tema. Dakle, tu uvijek postoji, objava je rečena, rekla svoje, rečeno je sve, ali moramo istražiti još dublje, jasnije i izložiti ovo je ono što mi vjerujemo. Ovo je ispravno, ovo je istina o čovjeku, ovo je istina o Bogu. Zapravo onda, dakle, zadaća i mariologa i teologa, znanstvenika je bistriti istinu o Blaženoj Djevici Mariji, ali i pratiti ritam puka. Apsolutno, apsolutno, pa ne možemo puk isključiti. Znači, on je ključan i bitan. Ako se ide baviti teologijom kao nečim što je, naravno, to je akademska znanost i sve, ali ona postaje onda zatvorena, nerazumljiva, postaje jalova. Ona mora biti pretočena čovjeku, i zbog čovjeka, i zbog vjernika, jer u biti naše poslanje je briga o ljudskim dušama, dušobrižništvo. Dakle, da se i pravo vjeruje, da se čovjek pravo formira, da njegova duša uistinu bude na pravi način i savjest formirani. To je jedna bitna stvar u crkvi i bitna stvar na kojoj teolozi moraju voditi računa, da istine koje se naučavaju dolaze do ljudi u pojednostavljenim oblicima, pučkim izričajima, ali da se ispravno vjeruje. Padre Fridl, je li za vjeru dovoljan samo dobar osjećaj? Dobar? Osjećaj. Osjećaj, kažu da varaju. Vjera mora, zato imamo razum. Vjera nam osvjetljuje put, da bi razum dolazi do jedne granice, a vjera ulazi u dubinu. Ali ako idemo skupa, ono što nam Papa Ivan Pavao II, naš veliki prijatelj, kaže fides et ratio, znači ako dopustimo da nas vjera vodi, onda razum može puno dublje ući u samu stvarnost. Osjećaj neka budu, mogu plakati, mogu se smijati, ali ono što se događa u srcu nije ni plač, ni smijeh, nego zbilja. Hvala najljepša. Još jedno pitanje za kraj, profesore Patafta. Zašto vjernici hodočaste? U jednoj rečenici, ako je to moguće, mi smo to već rekli na šire, ajmo sad u jednoj rečenici. Sama riječ govori, častimo Boga našim hodanjem, to ima i napor, to ima i izazove, ali ima jedan put, način kojim se časti Boga. Biti cijeli naš život jest hodočašće. Mi smo hodočasnička crkva koja ide prema nebeskoj crkvi. I treba li svaki vjernik barem u životu otići na jedno hodočašće? Apsolutno, ako je u mogućnosti, svako bi se trebao priuštiti bar neko konkretno hodočašće. Hvala vam najljepša, dragi gosti, na gostovanju.
Poštovani slušatelji Hrvatskog katoličkog radija i cijenjeni gledatelji, u argumentima smo govorili o Mariji, učiteljici i uzoru vjere. Gosti su bili gospođa Snježana Gregurović, hodočasnica iz Velike Gorice, izvanredni profesor dr. Znanosti Daniel Patafta s katedre crkvene povijesti Katoličkog bogoslovnog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu i pater Stjepan Fridl, glavni urednik Radio Marije Hrvatske. Ja sam Dalija Mokse, vas lijepo pozdravljam, hvaljen Isus i Marija. Hvaljen Isus i Marija. Novinari su ih pitali, ko je Isus Krist? Isus Krist je istina. Korupcija ne čini država, ali grijeh čini pojedinac. Drage obitelji, budite hrabre. Pa vi ste novinari, vi istražujete. Ja sam dobar trener bio i to je samo što sam za. Volio bih pozdraviti moju Hrvatsku. Imamo svoju Hrvatsku. Argumenti. Istina. Srce svake vijesti.